A na samom kraju današnje emisije, nakon sportskog dijela i nagradne igre, pročitat ćemo dopis koji nam je stigao iz navijačke udruge Tornado Zadar, u kojem se pozivaju svi navijači i svi oni koji vole zadarski sport da se prijave za prvo gostovanje nogometaša Zadra ove sezone. Nogometni klub Zadar gostuje u Zagrebu kod Lučkog u petak, a prijaviti se možete u udruzi navijača svaki dan od 2 do 20 sati ili na broj mobitela 095 903 2150. Cijena puta je 100 kuna, a povodom nove natjecateljske sezone naših klubova, pripadnici Tornada snimili su i novu himnu pod nazivom Zadarsko srce. Više o cijelom projektu rekao nam je član udruge Antonio Pejić. Sam refren pjesme, to se već duže godina izvodi na tribini, na kroz svakoj utakmici. Jedan naš član došao na ideju da to postane pjesma, okupuje svoj band pod nazivom The Bubbles, te su oni uputili u realiziranje toga. Naravno, tu su bila potrebna financijska sredstva, tim smo mi došli na ideju da budemo sami sebi izvor financija. Organizirali smo malo nogometni turnir, odazvao se popriličan broj ekipa, skupili smo dodan iznos, te to moglo krenuti u proizvodnju. Bilo je potrebno da mi odradimo dio te pjesme, to se može čuti na refrenu. Kad se i to napravilo, znači sve je bilo gotovo i pjesma mogla krenuti. Bez obzira na silne poteškoće u zadarskom sportu, pogotovo košarci, Antonio podvlači da će Tornado uvijek biti vjetar u leđa, a ponajviše onda kada je najpotrebnije. Mi smo tu i kad je teško i kad ne ide i kad je bajno, znači nema predaje. Mi smo tu da damo sve od sebe, da se klub vrati na stare staze. U eteru Novog radija upravo ćete imati priliku i premijerno poslušati novu himnu s kojom ću vas, poštovani slušatelji, do sutra u 16.30 i pozdraviti. Ugodan ostatak dana želi vam Jure Perišić, a sada poslušajmo kako pjeva Zadarsko srce. Za tebe do nebeskih visina.